Svaki dan u Bihać pristižu novi migranti. Sukobi među njima su svakodnevni, zbog čega je policija konstantno u pripravnosti. Zabrinuti su za to kako će kontrolirati situaciju sa dolaskom hladnijih dana. Veliki broj njih će boraviti na području Kantona tokom zime, a vi znate da ipak na ovom području zime mogu biti ipak i dosta jake, sa velikim snjegovima, za što vjerojatno većina ovih lica nije spremna. Nezadovoljni sigurnosnom situacijom, građani su za sutra najavili novi skup u Bihaću. Uzroci svi ti događaja su znači institucije sistema ove države koje ne vodi računa o znači, stanju koje se dešava vezano za sigurnost građana i ovo sve što nas dešava što vidite svakodnevno kad je u pitanju Bihać. Kako je navedeno, cilj sutrašnje rasprave je ukazivanje na mjere i aktivnosti koje bi bile u funkciji rješavanja postojećeg stanja uz uključenje nadležnih organa i institucija kantona, ali i države. Međutim, građani Bihaća nisu previše optimistični. Ma nema rješenja, kakvi, on će još više nama migranata poslati. Nisam optimistan da će ove godine se riješiti, još će i sam možda biti više. Zbog toga što je ovo nepravda što se radi, baš na Unsku sad kantonu. Nakon mnogobrojnih apela lokalnih vlasti, migrantskoj krizi u Unsko-sanskom kantonu ne nazire se kraj. Možda inicijative građana mogu izazvati veću zainteresiranost predstavnika državnih institucija.